gradu Nišu. Idem pešačim do benzinske pumpe i od tamo ću da stopiram do Sofije. Kakav pogled, Suva planina, Trem. Tamo sam bio pre jedno 6 godina, 1810 metara, najviši vrh. Evo me, stigao sam u Sofiju, 6 sati je, stopirao sam iz Niša, stali su Ukrajinci iz Kijeva, ali žive već 2 godine u Sofiji i idemo, avantura počinje. Evo me u predgrađu Sofije, u kvartu Nadežda, koji je udaljen oko 6 km od centra. Evo već pešačim 10 minuta, nigde nikog, sam sam na ulici. Nije baš pametno uveče ići ovim krajem. Evo tu su blokovi kao i u Beogradu. Gde sam ja zašao? Serbian Drive. And evo me na glavnoj železničkoj stanici u Perniku. Atmosfera je vesela. Idemo u masu. To je Tonka, je plaudnika na mostu. Hora! Malki i golemi! Otvarajte se, učite! Gledajte, pomnete i spomenavajte! Vi, dječica drevni! – 1928 godina, село Витановци, община Перник. Аплодисменти за нашите гости от град Разлог.
Перниците, джамалари, както са ги наричали нашите предци. Перник, да се разтресне Голо Бърдо, да иляди Църна Гора, да иляди Перник и цела България. Амин! Амин, Боже! Традиция, гордо минало, реално настояще и едно прекрасно бъдеще. Уважаеми приятели, ако искате да подкрепите групата на Голямо Дряново, изпратете SMS на номер 1915 с текст. Ovdje je ludnica u Perniku, karneval je dugačak nekoliko kilometara. Ljudi su došli iz svih delova Bugarske, iz svakog sela. Predstavljaju svoje selo, svoj grad. Neki su maskirani u strašila, neki u ptice, neki u konje, neki u medvede. Ludilo. Ajde da vidimo šta se dešava. Levante! Sada da jedemo ćufte i hleb.
Добър ден, мили деца! Да се съберете, да подпишете и да станете голямо семейство с много деца. Добре дошли при нас с бабата! Айде, баба! Hajde da vidimo šta ima ovamo.
aplaudismenti. Kume, къде си? Ти ли си кум? Кой ще жени? Suruba Television. Prasetina. Vino 5 leva. I za kraj dana jedno kuvano vino. Živeli. Dobro.